Na sjednici općinskog vijeća Tomislavgrad usvojeno je izvješće o izvršenju proračuna općine Tomislavgrad za prošlu godinu. Pa evo, proračun, većinom bude tu nedjelju, evo vidimo da je izostala još uplata od hidroakumulacije, uvijek je to problem, uvijek se gonja, ali evo nema. Meni još što najviše smeta, osvrnuo sam se, jer isplata neki nezakoniti radnja i ustanova koje su bili pod stečajom, neko je trebao to da zaustavi na vrijeme i sad općina plaća penale. To su cifre za gradsku ljekarnu, za neke druge, još imamo od otpisa dugova prošlih sjednica, to je strašno da građani moraju plaćati nešto, neki moraju plaćati, neki ne moraju. I šta mi još, evo, napominjem godinama naknada za sport koja evo, iznosi 80.000 km na godišnjoj razini, za registraciju auta 10 km, znači ako je auto na firmi to je 30 km. Ta odluka je 2009. pala na Ustavnom sudu u Sarajevu, a naši govore tužme, morat ćemo na kraju to, jer ako neko voli sport moramo i na druge načine odrađivati to. Ajmo iz općinskog proračuna izvaditi 150.000 km 200 i da ima dne za sport. Ali ne, oni ipak vladajući uvijek hoće to s leđa građana i to mi smeta i nastavi se boriti protiv toga. Što se tiče izvršenja proračuna, kolege oporbeni vijećnici, odnosno nezavisni vijećnici i ja smo se pripremili više tako da smo analizirali izvješće Ureda za reviziju, neke nepravilnosti koje su nađene tamo, pa smo to preslikali na proračun 2022. godine i postavili pitanja vezano za te nepravilnosti. Također postavili smo pitanja vezana za neka kratkoročna potraživanja, pogotovo na sumnjiva i sporna koja se vode u bilanci stanja. A što se tiče samog proračuna, također smo ukazali na problem ili pitali smo za hidroakumulaciju, pošto je po novom zakonu HEP bio dužan do 31.3. da uplati sredstva, značajno uvećana sredstva, pa smo pitali da li su ta sredstva doznačena našoj općini, pa da vidimo kako će se razvijati ovogodišnji proračun. Jeste li dobili neke konkretne odgovore po tim pitanjima? Pa dobili smo od pomoćnice načelnika za financije odgovore vezano za te neke nepravilnosti Ureda za reviziju. S nekim smo zadovoljni, s nekima nismo. Što se tiče hidroakumulacije, koliko sam shvatio, sredstva još nisu uplaćena, ali očekuju se narednih dana. Prvo danas je bila na vijeću odluka o izvršenju proračuna za 2022. godinu, gdje smo od predviđenih 17 miliona, skoro 90% izvršili proračuna, a onaj dio kapitalni naravno uvijek ostaje kad se prenosi iz godine sljedeću godinu zbog nemogućnosti završetka radova, duge zime i tako dalje. Uglavnom, ja sam zadovoljan, a evo i vijeće je to usvojilo, naravno uz raspravu, tako da sve o svemu dobro. Od prilike svaka sjednica gdje se spominje novac, gdje se spominje proračun ili njegova izvješća koja se trebaju usvajati, uvijek je to malo opsežnija rasprava gdje oporba ima svoje zamjerke, gdje vladajući imaju svoje objašnjenja, tako da ništa novo, kod nas se to zna desiti da traju sjednice i duže, što ništa nas ne bi trebalo ni čuditi iz razloga što oporba ima svoje gledanje na način trošenja novca i kako bi se trebalo trošiti novac, a vladajući troše novac onako kako misle da je dobro po nekakvim prioritetima, tako da rasprava kao rasprava uvijek isto malo žučnija, malo duža, ali otprilike sve se svodi na isto kao i na ranijim sjednicama. Usvojen je i prijedlog odluke o subvencioniranju troškova nabavke sjemena za poljoprivredna gospodarstva u iznosu od 60.000 konvertibilnih maraka. Ponema, ta odluka već 3 godine unazad se primjenjuje, gdje mi sufinanciramo i proljetnu i jesenju sjetvu. Na jedan način potičemo ljude da se bave proizvodnjom i proizvode. Jedna smo od rijetkih općina koje to i dalje zadržale, jer su jedan dio općina u kada je bilo vrijeme korone tu odluku podržavalo, tako da evo i ove godine ide i ja se nadam do jesen da ćemo još sredstava povećati, iako kažem da je federalna vlada ove godine izašao program za poticaj, a naravno i županija, tako da se nadam da su poljoprivrednici u pozitivnom smislu zadovoljni i da će proizvodnja ići dalje. Oporba je komentirala i način vođenja sjednice predsjednika Ilije Papića. Jednostavno kao vijećnik moraš biti isti aršin imati i prema oporbenim vijećnicima i prema vladajućim. Vladajućim se daje više prvenstva, a oporbenim manje. Daje se više i minutaža i sve. I ako nešto nije u redu, ako se krši poslovnik, bez obzira bio vladajući vijećnik, bio oporbeni vijećnik, mora se prekinuti.
Moje mišljenje, on još nije dobro u vođenju sjednice općinskog vijeća. To je moje mišljenje, ali evo vidi se iz toga. Dosta je svađa, dosta je nereda, sve bi on to mogao izbalansirati, jednostavno prekine se i gotovo. No dobro, oporba će udarati svugdje gdje bude mogla i gdje bude mislila da treba udariti, da bi malo omalovažila, čak i obezvrijedila vladajuću ekipu. Ne smijete tome, nije to prvi put da se događa, da mi objašnjavaju da ja nisam kompetentan, to su radili mom prethodniku, gospodinu Krstanoviću, ja dok sam bio oporbeni vijećnik, to smo radili i njegovu prethodniku, tako da politika ko politika. Njihova zadaća je da dokažu da su oni u pravu, a naša zadaća je da potvrdimo i na sljedećim izborima da smo mi ti koji trebaju općinu voditi dalje, da je vodimo transparentno i kvalitetno. Raspravljalo se i o mjerilima raspodjele proračunskih sredstava za privatne predškolske ustanove s ciljem podrške osnivanju privatnih vrtića. Pa nećemo reći da je povučena, jer nije povučena, nego je išla odluka u prijedlogu, ali smo onda na samoj sjednici došli do nekih zaključaka da je bolje mjesec dana sačekati, bolje razraditi još, tako da bude nam, kad se bude primjenjivala odluka, lakše funkcionirati. Znači, ideja je da sufinanciramo i potaknemo bilo koga da otvori skupinu za dječji vrtić, bilo koje dobne skupine, da svako dijete u tom gradu ima vrtić. Tako da to će ići, mi smo sredstva već proračunu predvidjeli za to, u stvari samo još da se bolje da se odluka razradi. Usvojen je i prijedlog odluka o grobljima na području općine Tomislavgrad, kojima se uređuje raspored izgradnje grobnih mjesta, zakup istih te godišnja grobna naknada. Pa gledajte, kako je i naglašeno, ta odluka prvenstveno je namijenjena zbog tog gradskog groblja koje da ne bi upotrijebio nekakav ružan termin, doista loše izgleda već jedno duže vrijeme, i onaj zid vanjski i ovaj dolje dio prema obilaznici koji se treba odraditi. Dakle, velik projekat je u pitanju koji će općina isfinansirati, mrtvačnica, onaj trg ispred same mrtvačnice. Dakle, to uopće nije sporno, iće u nekoliko faza, to će se odraditi i završit će se na jedan dobar, kvalitetan način. Možemo obećati da ćemo sigurno imati jedno kvalitetno, lijepo i reprezentativno groblje. Što se tiče groblja po mjesnim zajednicama, tu je već stanje malo drugačije, jer su na dosta tih groblja lokalnih pojedinci, mještani dali sebi za pravo da kopaju i gdje su trebali i gdje nisu trebali, tako da neka groblja, jednostavno bojim se da popravke više nema, dok opet neka druga groblja imaju jako dobro riješene prilaze i kompletnu tu infrastrukturu unutar sebe i okolo sebe, ali vidit ćemo na budućnost šta će pokazati. Mislim da će ova, kako sam rekao, groblje Karaula u Tomislavgradu izgledati jako lijepo, a lokalna groblja ostaće neupravljena mjesnim zajednicama, udrugama i već šta. Na početku ove sjednice došlo je do manjeg verbalnog obračuna na osobnoj razini između samostalnog Tomislava Delača i Pomakovog Luke Krstanovića. Pa dobro, ne bi ja to baš nazvao da je to bilo nešto na osobnoj razini, politika je takva, dakle uvijek postoji rasprava i u toj raspravi potegnu se nekakva pitanja i nekakve istine za koje neko ne želi čuti praktički. Ali nije bitno ono o čemu smo mi raspravili i ono što je izvan točke dnevnog reda, bitno je dakle sadržaj onih odluka koje su donešene na danas sjednici općinskog vijeća, i te odluke dakle treba valja provoditi, normalno svako općinsko vijeće, pa tako i naše, donosi nekakve odluke da bi olakšalo dakle život koji žive na području naše općine. Pa dobro, što se tiče osobne razine, ja to ne zamjeram, to je tako u vijećnici, znači mi smo tu vijećnici, trebamo biti spremni na neke male prozivke i tako dalje. Na sjednici općinskog vijeća komentirano je stanje problematičnih prometnih pravaca. Gledajte, kad se pojave ljudi u vijeću ili pojedinci pa počnu glorificirati nekoga ili nešto ili neke, onda se trebaju upravo provozati tom obilaznicom koju se ja spominjao, koju je općina Tomislavgrad već nekoliko puta do sada nominirala kao svoje projekte od prioriteta kad su u pitanju federalne ceste, da se to riješi, jer obilaznica od kružnog toka do semafora doista otužno izgleda. Ponavljam, već nekoliko puta općina Tomislavgrad je nominirala taj dio obilaznice da se to riješi, da se presvuče taj novi sloj asfalta, i uvijek nam je završavalo u ladici. Neću ništa dalje kazati, ljudi će zaključiti o čemu se radi, pa oni koji žele nekoga uzdići, evo sad nekad govore na takva pitanja. Što se tiče za neka druga sela,
gdje se uložio još neki novac, konkretno sela pod Ljubušom, Vedašić, čuli ste i malo prije općinskog načelnika kad je govorio na pitanje kolege Krstanovića, Sarajlije i Letka, o popravljanju tog puta, preslačanju tog puta. Dakle, to će se odraditi, ali neki vijećnici oporbeni nekad negdje nešto čuju, pa onda ne mogu čekati i onda izlaze sa prijedlozima. Ja malo ću biti sarkastičan, svi smo mi protiv ovoga rata u Ukrajini, ali će rat završiti kad to negdje bude moguće napraviti i kad se neko negdje za nešto dogovori i bude prigoda za to. Tako i ova situacija. Niko nije protiv nikakvih projekata u općini Tomislavgrad, ali stvar je u tome da nekada jednostavno ne postoji mogućnost da se stvori financijska konstrukcija, tako da nešto mora sačekati. Ako ne bude 23. godine, bit će 24. Ali obećavam da ćemo riješiti i da ćemo od općine Tomislavgrad napraviti jedno gradilište. Na ovoj sjednici usvojena su izvješća o radu pojedinih javnih ustanova za prošlu, te i njihov program rada za tekuću godinu.